Mi ćemo pričati o mnogim temama, ali možda jedna od najvažnijih tema za nas je ono što je juče inicirano iz Prištine. Zapad pozdravlja odluku o upisu zemljišta manastira Visoki Dečani u katastar. To je jedna od tema kojom ćemo se baviti. Konsultacija o nastavku formiranja Skupštine Srbije bez dela opozicije juče. I ono što je također važno jeste da su poslanici Evropskog parlamenta dali zeleno svetlo novom zakonu za zaštitu novinara i medija Evropske unije od političkog ili ekonomskog pritiska. To su sve teme koje ćemo mi da komentarišemo sa mojim gostima. Veljko Rakić, predsjednik Instituta za promociju vladavine prava i Nenad Vuković, predsjednik Društva lobista Srbije. Došli. I znate šta, kada pričamo o tome Kosovo, Srbija, gde smo, šta ćemo, šta će se dešavati, onda moramo da pričamo iz tog pravnog aspekta i da mi prokomentarišete kako iz pravnog aspekta vidite ovo vraćanje, odnosno inicijativu ili preporuku da se vrati Visokim Dečanima 24 hektara zemljišta i da to bude upisano u katastar, a to je suštinski traženo još 1999. godine. Tada je traženo. 2016. je Ustavni sud Kosova doneo tu odluku. Nažalost, posle 8 godina smo dočekali ono što stalno pričamo, da li se poklapa stalno pravo i pravda. Ali još nismo dočekali, jel? Jesmo, dočekali smo u smislu da je izvršna vlast, vlada Kosova, donela preporuku, odnosno praktično utrla put katastru Kosova da to sprovede pravno. Mislim da je to završena priča i da će napokon to da se završi. Dobro, jel vi mislite da je to završena priča? Kada bi gledali istorijski, imovina i zemljište kojima je manastir Dečani raspolagao je bila značajno veća. I ne samo zbog albanskog, da kažem, pritiska i terora, nego i zbog nekih ranijih vlasti. Mislim da je prvobitno manastir Dečani raspolagao sa oko 700 hektara u nekom ranijem periodu. Bilo je oduzeto pa je vraćeno u vreme, da tako kažemo, stare Jugoslavije, tih 24 hektara koji su sada bili sporni. Ali ovaj slučaj ima naravno, pored svoje pravne, svoju političku, istorijsku, pa i geopolitičku dimenziju, a to je da li će nepravde koje su na razne načine i u ovom imovinskom, da kažem, smislu i u zakonskom nanošene Srbima, da li će eventualno njihovo ispravljanje, da kažemo da je ovo neki prvi ili važan, ali pilot projekat, da li je neki put ka nekakvom održivom funkcionisanju i životu Srba na Kosovu, s obzirom da je ogromna i imovina i vrednost i značaj srpskih sakralnih objekata na Kosovu, i religioznih, i crkvišta, i grobalja, i svega što je, nažalost, ili devastirano, ili uništeno, ili okupirano. Skoro o tome izašla jedna dobra knjiga u izdanju Ministarstva prosvete i, ne znam, nekih značajnih autora, profesor Simeunović, Mina Zirojević i tako dalje. Hoću da kažem, s druge strane, da li ovo možemo da gledamo kao neke danajske darove, kao neki poklon koji može Srbiju da košta skupo i da se... Pa dobro, ali to i Kurti i kaže juče na konferenciji za novinare, obraćajući se svojim biračima, je li tako, pošto on uvek razmišlja o tome šta njegovi birači misle i oni kaže, pogotovo sada, napravili smo ovaj ustupak. Zašto? Zbog Saveta Evrope. Da, i to tumačenje sam imao na umu i kada sam rekao da je reč o političkoj, između ostalog, dimenziji ovog, da on pravi situaciju da je to jedna situacija quid pro quo i gde, nažalost, i Gabriel Escobar ih na neki način hrabri i kaže jeste ovo teška, nezgodna odluka, kao što se uvek izvinjavaju kosovskim Albancima kad bilo šta oni treba da urade što nije u njihovom interesu. Ja ne mislim da je ovo quid pro quo, odnosno nešto za nešto situacija gde on to mora da proguta kao neku žabu, ali stvari nije. Za mene je to početak razmišljanja i rada na nekoj konsocijaciji, odnosno na nekom mirnom životu Srba pored Albanaca na Kosovu. Da, jel vi vidite ovo kao ustupak zarad nečega boljeg i većeg? Slušajte, zavisi iz kog ugla se gleda. Iz njihovog ugla očigledno je da njemu to nije prijatno. U ostalom, podatak da 8 godina nije odluka sprovedena Ustavnog suda Kosova dovoljno vam govori koliko je njima za njih to bilo teško. Iz našeg srpskog ugla... U kom smislu? Pa, dotrguje, da kaže Americi. Je li on napravio trgovinu, kao što tvrdi Kurti pred svojim medijima, ili je to nemoguće raditi sa Amerikom? Pa, mislim da je to pretenciozno rečeno. Mislim da je on rekao ovo što je rekao za javnost Kosova. Ideja je da je on morao nešto da napravi ustupak Srbima. Kažem, prekinuli ste me, iz srpskog ugla gledano to je zakasnelo, to je minimalno i to je nešto što mi dugo čekamo, kao što uostalom čekamo i zajednicu srpskih opština. Dakle, zavisi sve iz kog ugla gledate. Potrebno je da sagledamo u smislu da počinjemo da se ispravljaju neke stvari koje su bile, slažem se sa Nenadom, nekorektne i koje nisu bile pokrivene pravnim nekim normama, odnosno pravda nije išla uz ruku pod ruku sa pravom. U ovom trenutku to je ispravljeno i mi, po mom mišljenju, skromno treba budemo zadovoljni u ovom trenutku da krenu neke stvari. Mislim da će biti put ka tome, da će sve više biti kako oni zovu ustupaka, a ono što mi mislimo o tome to je da je to realnost. Znači, za njih su to ustupci, a za nas je to nešto sasvim normalno, sasvim realno, posebno vraćanje imovine našim manastirima. I ako je to krenulo, a očigledno je krenulo i ja sam siguran, kad se donese politička odluka, pazite, on kad je izašao i rekao to, pogotovo onako da je to ustupak i tako dalje, ako me pitate da li će se nastaviti u tom smeru, sigurno da hoće, zato što najteže je krenuti s nekim stvarima, nije mu prijatno da to donosi odluke, njihova javnost je osetljiva na bilo šta što treba da se da Srbima, nažalost, i mislim da će to biti put i ka zajednici srpskih opština. Stalno pričam kod vas ovde, već su počeli ljudi da me kritikuju, pa ti reče da će biti i tako dalje, nije do mene, ne odlučujem ja o tome, ali mislim da se nalazimo na putu kada će sve manje moći da se izbegavaju obaveze međunarodne, pazite, to su međunarodne obaveze. Ništa ona izvršava zato što želi i što je zavoleo naprasno srpski narod, radi se o međunarodnim obavezama koje oni teško mukom izvršavaju, ali ako se krenulo s tim, verujem da će da su u tom smeru i nastavi. Mislite da može da bude vraćen i dinar? To je sad jako teško. Nažalost, nisam toliki optimista prema toj temi. Kakva je tu obaveza pravna, međunarodna, kada je reč o dinaru? Ništa nije precizirano vezano za valutu koja će biti tamo. On koristi, ajde kažem uslovno rečeno, izvršna vlast se krije iza Centralne banke Kosova koja je donala tu odluku i sve vreme govore da je to finansijska odluka, a ne politička. Teže će ići sa tim delom. Iako postoji pritisak, malo pre ste pomenuli, Nenad je pomenuo Eskobara, pomenuli ste i da li moraju da slušaju kakav će stav biti Amerike, a stav Amerike u ovom trenutku je da treba se relaksira, ne u smislu da nikada to ne uvede, ali da sada nije moment i da je sada preuranjena ta odluka vezano za Centralne banke Kosova da se bukvalno protera dinar sa te teritorije, da se uvede euro. Nisam toliki optimista kao vezano za zajednicu srpskih opština. Ono što jasno stoji u međunarodnim obvezama koje su potpisane i u svim aneksima predviđene u ovom trenutku, to je ogroman problem za ljude dole. Pokušava se nešto vezano za neke ispostave i tako dalje na tom delu, na granici. Ne znam kako će to ići, nisam toliko optimista kao što sam optimista za ZSO i tako dalje. I juče je u stvari Eskobar u jednom momentu i rekao da se nada da će se ubrzano krenuti u primjenu Ohridskog sporazuma. Pa, apropo vaše priče o zajednici srpskih opština, u koju smo mi svi prestali da verujemo, nažalost. Pa, ja nisam zato što moram da verujem. Znači, ja sam od ljudi, pa zato što kao pripadnik srpskog naroda ja želim da verujem da to mora da se bude, da se ispuni. Posebno kao neki pravnik, znači ja se vezujem za normu i međunarodne obaveze. Smatram da niko ne može da izbegne, bez obzira koliko će da prolongira. Ljudi mešaju nije bilo sa neće biti. Dakle, nije bilo, slažem se, još nije bilo, još čekamo kao čekajući Godova, ali mi nemamo u šta da se uzdamo nego ono što je preuzeta međunarodna obaveza. Pazite, ako mi krenemo sada sa defetizmom u smislu pa to neće nikad biti, vidiš da do sad nije bilo, pa samim tim neće ni biti u budućnosti, šta dobijamo s njima? Ajmo da razmišljamo šta dobijamo s tim ako smo defetisti, kažemo nikada neće to biti. Ništa ne dobijamo, osim da verujemo, a oni ljudi koji ne veruju tome ni kažu pa šta imaš od toga? Pa imamo toga, zato što ja moram da verujem u to. Vi kažete, a što vi verujete lično? Ne verujem ja lično kao Veljko Rakić, nego verujem kao čovek koji je pripadnik ovog naroda da će se hajde da kažemo, da budem pošten, ispraviti i nepravda. Zašto da ne kažemo? Znači, ispravit će se nepravda u smislu da će se poštovati, da će kosovska strana, kao što i srpska strana, poštovati svoje međunarodno preuzete obaveze, iza kojih stoji ceo zapadni svet. Dobra, u pravnom smislu. A to tek da ne govorimo o tome. Znači, mora da se poštuje ono što je potpisano. Da, postoje neki ugovori, dogovori. Ali ne postoji sankcija za njih što izbjegavaju, ako me to pitate. Pa i to hoću da vas pitam. Dakle, ne možete vi da odredite sud nešto presudi i treba da se izvrši. I vi ne možete da sad kažete, evo, neću, služim kaznu zatvora, sada služit ću je za 10 godina. Ne postoji pravna sankcija, ali postoji politička. Dakle, ne postoji sankcija u smislu ako to ne budete u roku tom i tom ispunili, što ste preuzeli svojim međunarodno preuzetim obavezama, dobit ćete, što ste rekli, ajde da uprostimo narodu, određenu kaznu. Ne, nema toga, ali postoji politička odluka, politička odgovornost, gde će se u jednom momentu stalno ide pitanje, pa zašto nije jači pritisak, zašto je na nama jači pritisak, zašto je na njima tako slabi i tako dalje. Verujte da postoji, verujte da postoji. Zašto nije toliko jači, zašto ne daje u ovom trenutku rezultate konkretno za ZSO, to je ono što ja ne mogu da vam kažem, ali sigurno da postoji i sigurno da u jednom trenutku, kao i ovo isto. Pa zar mislite vi da je ovo bez veze sada doneta odluka? Naravno da ne mislim, ovdje je potpuno jasno. Pa da, ali će neko reći, ali šta me briga posle 8 godina? Pa nije to baš tako. Pa ne verujem da će bilo ko reći šta me briga posle 8 godina, jer smo mislili ko za ZSO nikad neće biti ništa od zemlje. E, tako će biti, ja vam garantujem da će tako biti i za ZSO. Ali u stvari ono što mnogi od nas čitaju iz ovog događaja od juče jeste da zaista Amerika ima utica, jer mi stalno pričamo o tome, ne znam, nema više uticaj niko na Kurtija, ali Amerika kada želi, ona ima uticaj na Kurtija. Dakle, juče se nije Escobar sastao sa Kurtijem, danas će da se sa njim sastane, ali je vrlo jasno Kurti uradio ono što mu je očigledno rečeno. Pa, u toku razgovora sa ovog dela, znači da li je moguće ne izvršiti ono što Amerikanci traže, da li je moguće ne slagati se, do određene mere je moguće i to je na neki način i prednost kada dijalog vode Amerikanci ili kada se umešaju, što pokazuje određenu veću fleksibilnost i razumevanje nego što, na primjer, pokazuju Evropljani kada se radi, i da tako kažem, i o našoj strani i onome što su naši zahtevi. Tačno je da se Kurti, kojim se moramo baviti jer je važan za nastavak dijaloga, za opstanak srpske zajednice na Kosovu. Tačno je da se našao pod dosta velikim pritiskom, ako uzmemo izjave od Jamesa O'Briana, Hovenijera, Hila, pa i Gabriela Escobara, koji je čak tu zauzeo neku, da tako kažem, ulogu lošeg policajca, gde je prećeno da je poremetio komunikaciju, pa je onda na to reagovala i to što bi se moglo zvati kosovska javnost ili opozicija. Zaista se našao pod velikim pritiskom da nešto, kako bi oni rekli, deliveruje, znači da nešto isporuči. Ovaj odnos, o čemu je kolega Veljko govorio, odnos prava, politike i svega drugoga, znači na pravnom terenu mi smo videli, upravo kada se radi o zajednici srpskih opština, da kosovska strana, koja je suštinski naučena, priviknuta i ubeđena da oni treba u celom ovom dijalogu i u celom ovom procesu samo da dobijaju. Da oni treba da dobijaju izvinjenja, da oni treba da dobijaju odštete, da treba da čekaju da im nezavisnost u punom obimu se napravi i u krilo padne kao neki poklon, a da u tom smislu Srbiji treba, da su Srbi strana koja samo treba da daje, da se izvinjava, da gubi i da se potpuno prilagodi novoj realnosti za koju oni veruju, da treba da dođe na Kosovu. To nije... Šta mislite, kako je glasila poruka Escobara juče? U smislu Kurtija? U smislu, da. Šta je rekao juče ili pred dolazak Kurtiju, pa smo dobili juče priču o visokim dečanima. To je bilo ranije dogovoreno, ali bliže se izbori, bliže se i tako dalje, bit će sve više ovakvih situacija i na širem, da tako kažem, planu. On je došao da poentira, da je nešto administracija uradila, da je pokrenula u jednom pravcu ono što jeste, opet govorimo to nešto. Ne, ali više me interesuje šta mislite, pošto se bavite lobingom. Šta mislite, dakle, kako je izgledalo, šta je prethodilo ovoj odluci? Dakle, kakvi razgovori? Razgovori kog tipa? Kojim tonom? Kako je to izgledalo? Pa inače, ono što je različito od razgovora koji se vode na drugim stranama i koji su se nekada vodili u Srbiji, kada se radi o kosovskim Albancima, to su, da tako kažem, prisniji razgovori, gde se prethodio je veliki rad operativaca na terenu, u smislu ljudi iz ambasade, specijalnih izaslanika nekog nižeg nivoa i tako dalje, gde je Kurtiju predočeno da je jedini način da se nastavi sa dijalogom, da je prošlo vreme ovih nekih pseudosankcija ili ukora pred isključenje i tako dalje, da mora da se ozbilji, da krene, da deliveruje ovo što vi pitate, u stvari što provejava. Možda niste direktno ni pitali, ali očekujem to. Znači, a ja stalno to ponavljam i dosadam se na latinskom, nešto za nešto. Znači, šta u odnosu na ovo što je on sada kao teška srca dao, šta očekuje od Srbije i šta on očekuje od međunarodne zajednice i Amerikanaca. U tom smislu, ne mogu da kažem da su kosovski Albanci, mada su se i oni izveštili, ali veliki deo političkog zapada koji su njihovi mentori ili lobisti, dovoljno je iskusan, dovoljno je vešti, dovoljno radi nedvosmisleno za njih da sada treba očekivati da se vidi šta je to pod kojim će se pritiskom Srbija naći na neki način u zamenu za ovo što su... Da, ali je potpuno neverovatno ovo što vi kažete, što mi stalno stvari koje su za nas suštinski gotove, dogovorene davno, mi sad doživljavamo u ovom... Okrenuli ste se, Veljko, samo da kažem, jedna lobistička strategija je nagomilavanje argumentacije. To kosovski Albanci sve vreme radi. Da li se radi o tablicama, da li se radi o dinaru, koje je vrlo važno pitanje, da li o visokim dečanima, oni pokrenu čitav niz pitanja. Što je u stvari inteligentno kad se o pregovorima radi, to je pregovaračka i lobistička strategija nagomilavanja argumentacije. Vi sad izbacite čitav niz argumenta i onda ste nešto na kraju što ste trebali odavno i na mnogo drugačiji način da izvršite, vi to predstavljate kao svoje veliki ustupak u tom nekom segmentu pregovora i onda od druge strane tražite više u suštini, na taj način dominirate i poentirate u pregovorima. Izvinjavam se. Pa to sam baš i htjela da pitam. Ali nisam htjela da ukradem mom dragom kolegi reći. Da, ali to mi deluje u stvari da on za jednu stvar koju on uradi, on dobije dve stvari za uzvrat. Zato treba biti oprezan i zato ovaj razgovor ima smisla, to je sigurno tako. I oni to rade na vešt način, oni koji kreiraju politiku, treba čitati od Boba Woodwarda i tako dalje, plan napada, znači oni imaju jednu strategiju koja je uvek veoma, s tim što smo i mi doduše naučili već da je čitamo, znači mi ćemo se suočiti stalno sa tim da eto, sada su oni uradili, pitali ste me kako to izgleda, ono, imao sam i neku stipendiju i bio sam u Americi i tako dalje. Taj simpatični i mekan je u suštini veliki pritisak koji Amerikanci vrše i koji uvek raste. Znači, Kurti je juče ovo predstavio, naravno u konsultaciji sa svojim mentorima, vidjet ćemo i odjeke svega toga da je to njegova velika žrtva zarad onoga što donosi evropska budućnost, ali ne znam, teška srca će se to nastaviti. Suštinski je obećao ljudima, idemo u Savet Evrope. Da, kada on to... Kada čitate šta je on juče rekao, ovo smo napravili zato što nam je čitajte obećano da ako ovo napravimo, ulazimo u Savet Evrope. Da, ima tu još jedan, cijela ta grupacija koja nama, nažalost, nije dovoljno sklona, govorimo o političkom zapadu plus Kurti, a nažalost prinuđeni smo da radimo sa njima kao osnovnim donosiocem odluka, to je moj posao da prepoznam donosioca odluka i kako s njim raditi, imaju i taj vremenski okvir, da je sada svaki mesec veliki, bliži se jun, pa se bliži septembar, pa se bliži novembar, promene u Americi, ne zna se tačno situacija u Ukrajini je nepovoljna, znači svaki, njima su potrebni rezultati ovde, a ono što prvo mogu da urade i što je najlakše bilo to je da svom mezimcu, svom pulenu kažu ajde sada je dosta igre, moraš nešto da uradiš, inače ćemo morati da te pomerimo. Da, da. Povratak dijalogu moguće samo ako američka strana primeni ozbiljnije mere protiv Prištine, to kažu sagovornici recimo Blica. Međutim, naučili smo da kada Kurti nešto uradi što je potpisao ili obeća, onda napravi neku provokaciju kao sljedeći korak. Tako je bilo u nekoj bliskoj prošlosti. Jel očekujete sada neku novu provokaciju ili ovo što sam pitala malo pre? Uradio sam ovo, sad želim ovo. Pazite, uopšte ne želim da razmišljam na negativan način. Dakle, ja hoću da razmišljam i mislim da je nama inače generalno kao narodu potrebno da potpuno promenimo jedan rakus gledanja u smislu da sada uopšte se ne bavimo time šta će taj čovjek da radi. Nenad je lepo rekao. Dakle, pre pola godine sam rekao ako ne bude on doneo odluku, doneće neko drugi. Dakle, jasno će biti određeno, ide se u izbore, daje se gas toj priči da se rešavaju stvari na ovim prostorima. I sigurno će tako biti. Ja apsolutno verujem u to. Prosto zato što to nalaže jedan politički racio. Dakle, sve te zemlje posebno Amerika koja ima na kraju predsjedničke izbore, potpuno su ušli sada u fazu maltene otvorene kampanje, vezano već znaju se ko su kandidati republikanaca, demokrata i tako. Gotovo, Biden, Trump. Gotovo, znači stara priča i oni će apsolutno želiti, da ne pričamo o izborima u Evropi, u Evropskom parlamentu i tako dalje. Sve to ide, ajde da kažemo uslovno rečeno, nama na korist. Jel ide? Pa ide. A kako to čita? Evo sad ćemo objasniti, vrlo prosto ćemo objasniti. Dakle, stvari se moraju rešavati. Ako se nisu rešavale, nemojmo više se vraćamo što se nisu rešavale. Rešavaće se u smislu da i oni žele da te zaista imamo stvari koje moramo da rešimo. Dakle, oni kad kažu problem, mi odmah se naježimo i kažemo što sad problem, opet smo mi problem. Pa oni to tako vide i ne možemo da im promenimo tu vizuru. Dakle, hoće da reše problem kako oni vide u ovom delu Evrope. Mi treba da se dogovorimo sa kosovskom stranom vezano za sve probleme koje imamo u funkcionisanju sa tom, oni kažu, državom. Mi još uvek ne priznajemo tu državu, ali oni polako zaokružuju, boga mi zaokružuju sve elemente državnosti i hoće da se pojave kao neko. Njima je osnovni i glavni cilj da u jednom trenutku kažu sedite ispred nas, mi smo država Kosova, vi ste država Srbije. Dakle, oni to uopšte ne kriju. S druge strane, strani faktor, zapadni, posebno faktor koji je izuzetno zainteresuju, ja se slažem s Nenadom, oni jesu, kao što je Izrael, mezimac Amerike, tako je i Kosovo. Oni su im dali državnost, oni su im dali nezavisnost, prvi su to priznali, prvi su rekli možete to da budete i sada žele da im pomognu tome da to i ostvare. Šta mi možemo to, a šta je nama to? Pa nama je u interesu da, evo ovaj moment, mi moramo da dobre stvari koje se dešavaju, ova jeste dobra stvar sa visokim dečanima. Uopšte neću ja prihvatim da neko sad minimalizuje, da govori to je ovako, to su morali, nisu morali, ma baš nas briga. Ma baš nas briga. Znači oni su doneli odluku koja je direktno u srpskom interesu. Znači, jeste, tačno, ali pazite, nije bila doneta. Nama to kao, pa šta, kao, to je inače trebalo i tako dalje. Kao ZSO, ja sam siguran da smo Srbi ovakvi kakvi mi jesmo. Da će sutra reći, pa šta, to su trebali pre 15 godina, šta to nam pripada i tako dalje. Potpisano briselskim sporazumom. Potpisano briselskim, pa potvrđeno i tako dalje. Ma čekajte, ljudi, sada to nemamo. Znači, nemamo to. I kukamo za tim, s pravom se žalimo. I gomilaju nam se problemi. I gomilaju nam se problemi. A zašto sam optimista? Pa zato što Zapad to neće. Njih to više ne interesuje. Oni stavljaju ad acta. Ajmo, rešavajte ovo. A šta Trump hoće? Dakle, ako ste već pomenuli Trump, Biden, američke izbore, pa ste pomenuli i evropske izbore, niste pomenuli ruske izbore. Jel tu imate neku dilemu? To nemam nikakvu dilemu. To će biti isto sve. Kao što je sada. Nema niko na svetu dilema. Pa šta onda me pitate? Onda je pitanje suvišno. Ali je interesantno da to niko uopšte u javnosti ne predstavlja kao temu, pošto imamo dve velike, suštinski važne predizborne kampanje, evropska i američka, a ovu predizbornu kampanju Putinovu nekako svet je zanemario. Slušajte, mi smo na terenu kosovskog pitanja, tako? Sve vreme pričamo, ali ko su pokrovitelji i ko su, ajde da kažem, sponzori međunarodnih dogovora s Kosovom? Nisu Rusi. Dakle, vi me pitate kako će to uticati, kako će predsjednički izbori u Americi i u Evropskoj uniji uticati na rešenje našeg bolnog pitanja. Pazite, ja nikada neću da kažem da to nije bolno pitanje. To je pitanje koje muči Srbiju ceo život. Jeste, ali mi stalno objašnjavamo da zbog Rusa Kosovo još uvek ne može da se ocepi i sve ovo što pričaju Amerikanci i Evropljani ne stoji jer Rusi su stavili veto. A kako? Pa čekajte, Rusi su se pozvali na kosovski presedan. Pa nemojte, pustite sad tu priču. Oni su se pozvali na kosovski presedan i rekli kako može Kosovo, tako možemo i mi. A i sad da ostavimo tu temu sa strane. Znači, kažem vam, zašto je bitno da pričamo o ovim zemljama? Pa zato što su oni, opet, isto, da ljudi razumeju, pokrovitelji tog međunarodnog ugovora i tih dogovora koje imamo s kosovskom stranom. I mi moramo, prosto moramo da se usmerimo i da očekujemo od njih, zašto ne da kažemo otvoreno, i pomoć u tome da ovoj drugoj strani kaže, čeka, ovi ljudi su sve ispunili. Ali mi očekujemo pomoć od Rusa. Jel vi to vidite? Može samo da razmišljamo u konačnom, mislite, u Savetu bezbednosti, da će se suprotstaviti tamo. Naravno. Ali opet, verovatno, zbog svojih interesa. Neka bude i tako. Hvala im i na tome. Ili Kina i tako dalje. Ali ajmo mi da rešavamo ovo što nam je na agendi. Pustite da dođe, ne daj Bože da dođe do Saveta bezbednosti. Ajmo da vidimo šta možemo da se dogovorimo, ajmo da vidimo šta možemo najviše da dobijemo. Ovo što kaže Nenad, oni maksimalizuju stalno zahteve, to je tačno. Oni su vešti u tome. Oni imaju lobistu u Americi. Mi smo malo na tome radili. Dakle, oni maksimalizuju zahteve, a s druge strane malo daju na kašičicu. I mi moramo da probamo da promenimo taj smer koliko god možemo. I da sve što oni dožive kao ustupak, a mi se ljutnemo i kažemo pa kakav ustupak, to je ono što nam pripada, budemo mirni i da kažemo dobro, ok, ajde da završavamo dalje, šta imamo? Čekaj, niste završili za SO. To je nama mnogo važno. Prst na obaraču atomskog oružja, svet klizika, apokalipsika smo kod Rusa, onda moramo da kažemo da počinju sutra predsjednički izbori u Rusiji. Jel vi imate neku dilemu vezano za rezultate tih predsjedničkih izbora? U određenoj meri. Ja se izvinjam, Jovana, sigurno ćete mi dozvoliti minut jedan da prethodnu temu dopunim. Ne, nastavljamo prethodnu temu, nego me samo... Kosovo, šta može bude pravac? Nešto dok sam slušao Veljka i dok sam razmišljao. Videli smo da nije propustila Vljosa Osmani juče da pomene incident u Banjskoj. Također u izveštaju o stanju nacionalne bezbednosti svetske Avril Haines i Davida Burnsa se govorilo o opasnosti od srpskih nacionalista na Kosovu i Dodika. Znači, vratit će nam se opet malo i Banjska i tako dalje. Sigurno će, kao jedan od stvaranja te ravnoteže na koju smo mi navikli, bit će pritisak na Srbiju kada se radi o slučaju Banjska. Kada se radi, ima puno, prosto čovjek dobije inspiraciju kad slušam Veljka. Ajde, dobro, ali šta hoćete da kažete? Pravedno ili nepravedno? Ne, hoću da kažem da će definitivno ćemo se naći. Naravno da polako do stvaranja nekakvog pravnog okvira i da kažem uslovno rečeno pravne sigurnosti mnogo znači za Srbiju, pogotovo je ovaj stvar oko dinara koje ćemo mi sljedeće staviti na agendu je veoma značajna jer obesmišljava multietičnost. Multietičnost na Kosovu postoji ne samo za srpsku nego i za bošnjačku i za goransku, romsku zajednicu skoro isključivo zato što je Srbija funkcionira. Dobro, vratite mi se na Banjsku. Nisam razumela šta ste hteli da kažete. Ako mogli smo da čujemo i Vljosu Osmani juče izveštaj. Znači, traži se da se slučaj Banjska istraži. Znači, vraća se na agendu. To će biti jedan od pritisaka na Srbiju da postupa po tom pitanju. To je jedan od načina na koji će se uzvratiti kosovskim Albancima na ljubaznost što su sproveli odluku o Banjskoj. To je moje... Odluku o Dečanima. Izvinjam se, odluka o Banjska za Dečane. U stvari, a šta se traži kad je reč o Banjskoj? Jedna kompletna međunarodna istraga, suštinski to je veliki pritisak na Srbiju i satanizovanje opet Srbije koji je u ovom slučaju konkretan. Obično mogu da se vrate na rat iz 90-ih, vidimo šta sad rade Bošnjaci sa Srebrenicom. U tom smislu su jedine nacije i onaj ko će stavi veto važan, ali hoću da kažem kapacitet pritisaka na Srbiju uvek ima ne samo nastojanje da se vladavina prava i bezbednost, već da se reputacioni potencijalni pregovaračka pozicija Srbije oslabi. Znači pritisak na Srbiju jednako slabija pregovaračka pozicija. Kada govorimo o tome da je sprovođenje odluke o visokim Dečanima, odnosno odluka da se sprovede odluka, kako god to oksimoron bio i besmisleno zvučalo, taj će proces uvođenja vladavine prava za Srbe i za život srpske zajednice koji bi trebao da se u ovom trenutku, da tako kažem, završi zajednicom srpskih opština, pa onda da pričamo dalje, bit će ometan, osporavan i slabljen time što će se Srbija satanizovati, konkretno Banjskom, a malo abstraktnije onim što je bilo 90-ih. Opravdano ili neopravdano? Naravno neopravdano. Kada, malo pre sam vam pomenula Putina, dakle, jel će Putin, odnosno Rusija, pošto ćemo imati Putina kao novog starog predsjednika, to je očigledno posle ovih izbora u Rusiji, da li će on biti taj koji će štititi naša prava u Savetu bezbednosti i dalje? Shvatam. Prva stvar je znači šta očekujemo od ruskih izbora, kakva je tu situacija, kakva je konstelacija. Videli smo da je i tragična smrt Navalnog nije donela neki veći unutrašnji potres u Rusiji. Moramo da prihvatimo, kako god oni to zvali, da je Rusija na određeni način u ratnom stanju i da ratno stanje ili specijalna operacija na određeni način mobiliše naciju i da bez obzira na određene, videli smo u kojoj meri to na primjer u Izraelu, koji je drugi tip društva, ali Rusija, ja ne sumnjam da je homogenizovana i ne sumnjam previše u ove izveštaje koliko god superiorna zapadna medijska, politička, lobistička mašinerija trudila se da se stvori drugačiji utisak i drugačija procena. Ja ne sumnjam da je ogromna većina naroda u Rusiji u ovom trenutku za Putina se prosto svrstala u svog predsjednika. Dobro, nešto ni nema kontra kandidata. Ja mislim da ima nekih, ali ja mislim da... Koji? Znate kako se zove? Slučajno ne znam. Obično se trudim da znam, ali ja uvek kažem da više platim. Ali vidite kako znamo i Trumpa i Bajdena. Tu ne možemo da promašimo, a što se ti uhvatili ste me, priznajem. Ne, ali hoću da vam kažem, ne zna niko. Pa znate vi... Nema, opozicija ne postoji. Ne zna, Veljko, izbjegao si već ti, ali ima, čitao sam intervju jednog protiv kandidata jer je bio na naslovnoj strani, čini mi se, Politike. Pratim koliko mogu, pratim i ruske medije. Ruski ne govorim, a ne volim da čitam u interpretaciji prosto zato, ali hoću da kažem da ti kandidati, nažalost, evo i izvinjavam se što ih ne znam, ali suština je da bi Putin sebi mogao da dozvoli, po mom mišljenju i po mojoj proceni, i malo demokratskije izbore i ne bi opet bio u nekom prevelikom problemu. Sve drugo je malo zapadna jedna himera, jedna onako podmetanje da je on u lošoj situaciji kao i ovi partizani u Belgorodskoj oblasti i tako dalje. A šta on to radi? Pa vi imate utisak da je pritisnuo celu izbornu atmosferu. Kad kažete malo slobodniji, gde vidite tu neslobodu u izborima u Rusiji? Pa to nije demokratija u zapadnom smislu. Znači da vi imate, ne znam, finansiranje kampanje, neograničen pristup medijima i tako dalje, ali vi kada pogledate, na primjer, i Navalnog i njegov narativ kada se radio je Ukrajini i tako dalje, nije bio toliko daleko od Putinovog i ona njegova lekcija u nastupu kod Karlsona, gde on u stvari prepričava praktično Toynbijevo ovo zapad i svet i tako dalje. To je prosto jedan narativ. Oni ljudi žive u drugom ritmu. Nemaju te svakodnevne izmene i tako dalje. Prosto, znači, Rusija je na jednom istorijskom zadatku. Kakve svakodnevne izmene? Izvinjam se, koji imate u kampanji u Americi, koja traje već pola godine i trajaće još pola godine, gdje svakodnevno imate i izbore, i izjašnjavanja, i ocenjivanje, gdje je, na primjer, Biden pod ogromnim pritiskom, jer u sljedećem periodu svaka greška ići će direktno, spoljnopolitička, ići će njemu direktno na račun. Putin to onako iznese u pola sata svoj program, skoro pa jedan školski čas, i onda se taj program... Izjavi, spremni smo za nuklearni rat, kogod nas ugrozi, mi ćemo da ih sravnimo sa zemljom. Nenad nije... Izvinjavam se, ne znam da li je završio. Hoću da kažem da zapadno i istočno računanje vremena nije isto. Tako da u drugim jedinicama vremena prosto istok i zapad, da ne govorimo o Kini koja je računana 100 godina, Rusija, nije niko verovao da će se ovoliko dugo ratovati. Oni su i sada onako spremni. Znači prosto dinamika dešavanja je različita na istoku i na zapadu. Veljko, izvoli. Hvala. Nenad nije mogao se setiti zato što nema opozicije tamo. Znači, nije on da ne zna, nego on nije mogao se setiti zato što ne postoji opozicija tamo. Nažalost, mi moramo to priznamo. Mi smo u dobrim bratskim odnosima sa tom zemljom, ali takva je situacija. I kad me pitate koje su predikcije izbora, nema tu nikakve tajne. 70-80%, verovatno. 90. 90, ajde, nema veze. Tako da nema tu da neko nije obavešten ili da je nešto zaboravio i tako dalje. Nažalost, tako je. Što se tiče ovog drugog dela što ste rekli vezano za Savet bezbednosti, mi to ne znamo. Mislim, to je naše neko pouzdanje da će u tom trenutku, ajde, posebno se apostrofira Rusija i Kina, da će reći da će glasati protiv. Mi zaista to ne znamo. Znači, ranije, pa evo, na osnovu neke empirije, ranije nije bilo tako. Kad su nama uvodili sankcije, bilo je ono, mi smo uzdržani. E, se sećate toga? Pa kako pričamo već, evo, koliko godina o tome? Pa ne, moramo podsjetimo, zato što mi sve vreme se uzdamo u to. Zato ja sve vreme insistiram... Ali svi kažu, tad je bio Jeljcin. To nije ni blizu Rusija kakva je danas. Da vam kažem nešto, zato ja sve vreme insistiram na prezent. Evo me razumete. Dakle, sad mi pričamo, imamo da rešimo milion stvari koje su nam nagomilane. Nenad odlično je rekao kad oni nagomilavaju temu. To je tačno. Ali mi treba da raščišćavamo tu temu. Pazite, znači oni to grupišu, oni zatrpavaju, ajmo ovo, pa ponešto daju. Mi treba da stvarno raščišćavamo to. Mi ako budemo sve vreme pogledom u Savet bezbednosti, ako budemo zagledani tamo i očekujući da ćemo tu, po znacima navoda, da dobro prođemo, mi nećemo ništa da uradimo. Drugo, da vam kažem jednu stvar. Ovi svi pokrovitelji, svi koji žele da se to reše, oni ne odlažu tu odluku. Kako bih vam rekao, ne možemo mi da kažemo ajde da suspendujemo sada da se ne donose odluke do momenta kada to treba o tome da se odluči. Ma pustite tu priču, ajde da rešavamo stvari, da ne čekamo Savet bezbednosti. To je moje mišljenje. Znači, ja imam takav stav o tome. Moguće da ja grešim. Da, ali samo da se vratimo na početak vašeg izlaganja. S kim da rešavamo stvari? Jer mi to treba da rešavamo... Moramo s kosovskom stranom uz međunarodnu podršku. Tako je, sa međunarodnom zajednicom. U ovom trenutku mi kažemo njima se žuri da reše problem jer su potencijalno odlazeće administracije. Tako je, bore se za svoje pozicije. Tako je, a neko drugi možda nas savetuje ili možda naše vlasti tako razmišljaju. Čekajte da vidimo ko će novi da dođe, pa da onda sa njim počnemo nove razgovore. Dakle, da li mi možemo da se nadamo ako Trump po svojoj prilici osvoji američke izbore, kao što pokazuju ankete u ovom trenutku, i da sad uzmemo u obzir situaciju da je Trump predsjednik Amerike, jel se nama menja pregovaračka pozicija? Ne menja se ništa. Slušajte, znači američka diplomatija nema veze uopšte sa predsjednikom. Dakle, State Department, znači oni tako retko i tako teško i tako sporo menjaju svoju spoljnu politiku. Dakle, sad mogu da vam to, jedna stvar koju sam u potpunosti siguran, a to je ta da se spoljna politika Amerike u odnosu na kosovsko pitanje apsolutno neće mešati, bez obzira ko bude novo izabrani predsjednik Amerike. Ni malo. Pa nema šta da se menja. Pazite, oni su pokrovitelji te nezavisnosti. Oni podržavaju nezavisnost od samog početka. Znam, ali evo Grenell deluje, koji je bio u Trumpovoj administraciji, da je potpuno razumeo. A šta želi? Evo sad, evo vama kontra pitanje. A šta podrazumevate pod promenom američke politike u odnosu na kosovsko pitanje? Da ne insistiraju na nezavisnosti Kosova. Nema šanse, nema šanse. Evo, ako me to pitate, pitali ste me konkretno, ja vam kažem ono što ja znam o tome i kako oni razmišljaju. Apsolutno, to nema nikakve šanse sa promenom, eventualnom promenom u Beloj kući. Nikakve šanse. Jel vi mislite da ima šanse ili nema šanse? I ima i nema. Hoću da kažem... Jel to može da se lobira? Naravno da može da se lobira. Prosto američki sistem je takav da dok se ne dovedete u situaciju, kao što smo se mi nažalost doveli krajem 90-ih, vi u svakom trenutku možete da se agree to disagree, znači da se dogovorite, da se ne slažete i da radite na detaljima. Ajde da ne bih hteo ni da se ne složim sa Veljkom, a ni da s kojim se većinom, ne samo stavove, nego čak i tim optimističkim pristupom, apsolutno slažem. Mi smo slična neka, čini mi se, škola mišljenja, ali ne može da se kaže da mi ne bi... I tačno je to da američka politika, pogotovo spoljna, se ne menja brzo i ne kreira se iz jednog centra. Ali ne možemo da kažemo da ne bi imalo više prostora za rad. Prosto vam kažem, mi imamo tu jednu politiku koja je ružno nazivana politikom vrdanja, koja je dovela do odpriznavanja, koja je jedan lobistički uspeh i rad par excellence i tako dalje. Znate, kada vi jednu politiku kandidujete i sprovodite i ona određeno vreme traje, ona dobija određeno pravo građanstva, znači mi smo uspeli uz velike napore, pa da kažem i uz veliku veštinu, uz sve zamerke koje bi možda imao, da određenu tu politiku, da tako kažem, vakuma ili pendencije, kako bi mi upravo znali, dosta dugo održimo. Ako sačekamo da dođe administracija, tačno je da je Richard Grenell imao više razumevanja, da je njihov rad, koji se zvao ekonomija pre politike, nama je sve bolje nego neki suvoparni i onako racionalistički i pristup koji bi, na primjer, imala Nemačka, da je Nemačka glavna u ovom dijalogu, što ne može da bude, jer nije mogla da odluči ni o svojoj spoljnoj politici, o odnosu prema Rusiji i tako dalje. Znači, ja apsolutno smatram da taj prostor, oni neće reći, pogotovo neće reći u sljedećih 20 godina odustajemo od priznanja Kosova. I samo u tom smislu, i od mog druga i kolege Veljka tražim da i u tom smislu je malo više optimizma. Da ne kaže neće se uopšte promeniti politika, jer je naš napor, naša energija mora da bude usmerena na to. Kosovski Albanci, ja pratim šta priča i njihov Albanski nacionalni kongres i u Americi i tako dalje. Najvažnije je prvo predsjednikovanje Joea Bidena do 2024. To je bio njima i sve što su pokušavali da ubrzaju, da neku svoju dinamiku naprave, je bila da to reše pre ovih izbora, jer ni sami nisu sigurni kako će se dalje razvijati stvari. Stvari će se na određeni način i određeni meri promeniti. Tačno je, i tu se potpuno slažem, da oni neće reći, sad ne priznajemo više vas, sad su naši prijatelji na Balkanu, Srbi. Jako je dug. Što to ne može da se desi? Zato što je jako dug proces, jako je mnogo uloženo. Politički projekat Kosova je pre Ukrajine bio možda najveći. Ali to je projekat demokrata i vrlo jasno, dakle imaju svoje ulice, spomenike, predstavnici demokratske stranke, tako je, u Americi. Dakle, ako dođe Trump na vlast, koji je do te mere ogorčen na demokrate, da li je moguće, a mi ipak smo održali bilborde ovdje kad je Trump pobedio? Ne znam, mnogo o tome ponešto zna. Neka mu neko kaže, šalim se. Ako mu priđe Dačić, pa da mu šapne. Dobro, ali dakle, mi možemo na neki način kroz Grenella, i sigurna sam da Trump poznaje situaciju kada je reč o Kosovu, Isto tako, kao što vi kažete, ne bi Amerika menjala svoju spoljnu politiku. Pa Trump je najavio to ako dođe na vlast, da će menjati spoljnu politiku, će zaustaviti rat u Ukrajini, da će na drugačiji način funkcionisati sa Rusijom. Dakle, to su sve mnogo važnija pitanja. Moram sad malo u jednom delu da protivrečim i sam sebi, da prvo kažem znači da se američka spoljna politika ne vodi iz jednog centra i da se ne menja preko noći. Naravno da Trump ne može da zaustavi ni rat u Ukrajini ni za mesec dana, a ne za dan jedan. Kosovska politika jeste jedan, ne prvi, ne ni 10. prioritet i tema oko kojeg će se lomiti koplja, ali ono što je Trump kandidovao jeste se kretalo u određenom pravcu, jer Amerikanci prosto razumeju suštinu. Nisu ni demokrate tu katastrofalne, ove sadašnje demokrate, ni Richard Hill, ni Hill nije onaj Hill koji je bio nekad. Znači, mogućnost da se... A to je isti Hill. Isti personalno, ali nije isti politički. Vidite koliko više razumevanja pokazuje i tako dalje. Znači, način na koji bi se... A dobro, drugačija je politika koju vodi Vučić u odnosu na politiku koju je vodio Milošević. Tako je, i drugačija je politika koju vodi, da ne kažem, Biden, ali politika koju vode predstavnici na Balkanu i O'Brien i svi ovi koji su se pojavili pokazuje određeno razumevanje. Oni su se uvek pojavili, a oni vuku konce iz pozadine, uvek da su se oni pojavili, to je bio određeni time out i određeno, da tako kažem, relaksiranje za Srbiju. Ne treba naravno biti naivan, kao i u slučaju Kurtija, oni se pojave da close the deal, oni se pojave da završe priču, ne žele pre toga, ne žele, prosto Amerikanci ne žele da dozvole sebi da uđu u nešto, a da se onda ono što su oni rekli ne dovrši ni u za njih mnogo važnijim projektima kao što je to Ukrajina. Ali moja poenta je da znači jačanje republikanaca i pojava na sceni, da tako kažem, Trumpove ekipe bi sigurno donela Srbiji određenu mogućnost, jer vi nije gotovo dok nije gotovo. Znači, apsolutno smatram da jeste šansa i prilika za Srbiju da na određeni način sačeka te geopolitičke probleme. Čak ne govorimo o situaciji Rusije i Ukrajine. Tu mislim da ne možemo previše da očekujemo, osim na onom nekom globalnom nivou i što reče Veljko, daj Bože, do toga ne dođe. Ali promjena politike u Sjedinjenim Državama, određena politika, ako ništa drugo, pritisak i ove stvari. Neće se nama pojaviti Eskobar pa reći morate ovo i ono. Znači, vrlo je važno dočekati predsjedničke izbore i da vidimo kako će prođe. Kada je reč o spoljnoj politici Amerike, a koja se tiče Ukrajine, koja je jedna od najvažnijih tema, dakle, opet se opredeljuju milijarde evra Ukrajincima, opet je tema novca centralna tema. Putin juče, između ostalog, kaže... To je katastrofa. Šta je katastrofa? Pa ono, otprilike da će se posegnuti za takvim stvarima. Pa dobro, oni kaže... To je nesreća za ceo svet. Mislite na nuklearno oružje? Apsolutno. Da, ali on kaže... Šta mislite da nije? Mislim da je apsolutna nesreća, ali on daje prostor da iako uđe deo evropske vojske da pomogne Ukrajini, da on to ne doživljava ozbiljnim. Sad ja parafraziram, ali Amerikance na teritoriji Ukrajine doživljava kao direktnu pretnju Rusiji. I on juče i kaže, dakle, mi i Amerika jedini imamo to nuklearno oružje i, dakle, to je i naslovna strana. Rusija je spremna za nuklearni rat. NATO i Moskva više ne kontrolišu opasne projektile, niti razmenjuju informacije. Svako svoje. Tako je. Kao što sam rekao za tu stranu, tako ću reći i za evropsku stranu. Ja sam isto konsterniran bio kad je Macron izašao i rekao sad ću mi da uđemo. Sva sreća te su drugi lideri Evrope rekli odmah, to ne dolazi u obzir. I sad ide priča, pa nije, on je to bez veze rekao zbog unutrašnjih, i da je rekao zbog unutrašnjih prilika i da se dopadne francuskom narodu, to je izuzetno opasno. Znači, uopšte neću sada da kao, pa ti stalno nešto potenciraš ako neko ovi kažu, a ovi ne kažu. I jedna i druga izjava su izuzetno opasne. I uopšte nisu potrebne u ovom trenutku, neće one uopšte zaustaviti rat. Takve izjave gde se još više pogoršava, to je moje mišljenje, skromno mišljenje, gde se još više pojačava ta retorika, gde se preti neslučajno. Ja sam bio u nekoj emisiji sa nekom, pa Ruskinja je, ona je zastupala ruski interese koja je... Mislite Srpkinja? Ne, Ruskinja je. A baš Ruskinja? Ruskinja je, ovdje živi, ne znam, neku organizaciju ima koja je zastupala interese, koja je u jednom trenutku rekla, otprilike, mi imamo jače oružje. Ja sam stvarno bio šoker, kao otprilike, nemojte da se to upotrebi. Pazite, znači, tako igranje s takvim stvarima kao jače nešto, ne, efikasnije, oružje od nuklearnog. Ja sam pitao, pa koje je to oružje? Ja nisam čuo. Zar nije najveća nesreća, ne daj Bože, uopšte da se ponovi Hirošima i Nagasaki? Zar to nije? Zar sme uopšte da se razmišlja u tom smeru? Zar postoji bilo koja, Jovana, da li postoji bilo koji interes, bilo koji razlog da se posegne za tako nečem. Ja ga ne vidim, a ko smo vi i ja? Pa dobro, mi smo ti koji možemo da pričamo o tome i da razmišljamo potpuno slobodno i da kažemo da izrazimo slobodno svoje mišljenje. Mi smo ti. Pazite, mi smo nezavisni, slobodni građani koji mogu da kažu da se plaše takvih izjava, da te izjave ih uznemiravaju i da su oni protiv toga. Da li će one, vi sad mešamo stvari, da li će one imati neki domašaj, da li one nešto mogu da utiču? Ne mogu, naravno, nije to, ne plediram na to. Ali mi smo dužni da kažemo, kad već komentarišemo u javnom prostoru i kažemo, a šta kažeš za ovu izjavu? Ja moram da kažem da neću ni da se krijem da me ta izjava konsternira i plaši do neviđenih granica. Pa dobro, nebitno je šta ću sa tom izjavom da postignem. Razumem, ali da li kada razmišljate o toj izjavi, da li je smatrate kao pretnju, pucanje iz prazne puške? A slušajte, uvek ima, znači svi analitičari su govorili da je Macron izašao to što je rekao, da postoji mogućnost da se, pa se posle čak i Poljaci pridružili, neverovatno, da postoji mogućnost da se uključe kopneno u ukrajinsko-ruski sukob, odnosno rat. Malo pre je Nenad rekao ono što ja pričam, ali je dodao isto da je specijalno. Nema specijalne vojne operacije, to je rat. Da se uključu u to, to je katastrofa. Pa su ga opravdavali, ma to je on rekao, bez veze, da bi u Francusku idu mu izbori, pazite, idu za Evropski parlament, pa da se nametne njegova stranka da bolje prođe u Evropskom parlamentu. Ma pustite to za domaću upotrebu. Isto i ova sad, ova juče izjava. Nepotrebno, krajnje i ništa neće doprineti i uopšte ne žele... A čemu doprinosi 5 milijardi koji se opet... Dakle, čemu doprinose te silne milijarde koje su date u odbrani Ukrajine? Pa ne doprinose smirivanju situacije. Ako me to pitate, pa ja ću vam reći konkretno, ne doprinose, ali je Zapad listom stao na stranu Ukrajine zato što je Ukrajina napadnuta zemlja. Dobro, nije to sporno, ali dakle, ako pričamo o situaciji, dakle, onda možemo da čitamo da je Evropa u ratu sa Rusijom. Pa sad vi to tako čitate, ja ne čitam, oni neće da se mešaju. Pa kako vi čitate? Pa evo, rekao sam vam, znači u prvi mak sam se uplašio kad sam video izjavu predsjednika jedne od najozbiljnijih zemalja u Evropi, ali odmah posle toga sam se smirio, sam video da druge zemlje uopšte ne razmišljaju o tom pravcu. Oni pomažu na taj način, smatraju da je to sasvim dovoljno. I sad možemo da raspravljamo oko toga da li oni uopšte treba i finansijski da pomažu. Očigledno smatraju da treba. Znači, ne mogu da im ja određujem... Ne pomaže tome, ja sam siguran da ne pomaže, to sam vam već rekao. Šaljete oružje i tako dalje. Ne pomaže smirivanju situacije, ali vam kažem, oni imaju svoju agendu i svoje interese gde žele da pomognu Ukrajini na taj način. I ja samo sam zadovoljan da ne dođe do nekog drugog upliva. Sad, pazite, sve sad zemlje ulaze u NATO. Vidite vi. Pa dobro, ali kako kaže Putin, kakve to ima veze, mi ćemo da stavimo na granicu... Finske, naše, rasporedit ćemo našu vojnu opremu. Ne znam, ali razlog za napad na Ukrajinu je bio, između ostalog, taj da se spreči širenje NATO-a prema Rusiji, ali tako? Tako je. Da oni su obećali da neće nikad ništa da imaju s NATO-om, da Rusija osnovano sumnja da to nije tačno i da žele to da spreče. A sada na samoj granici, pazite, Finska je na samoj granici, kao što znate, sa... A Švedska odmah iza ćoška. Znači, nije baš ne graniči se, ali odmah iza Finske. I obe zemlje, pre neki dan ste prisustvovali svečanosti prijema Švedske u NATO organizaciju. Jesmo, pa sve smo vidjeli. Pa i to Putin nekako, stvarno u tom intervjuu juče, minimalizuje značaj toga. Pa dobro. Nije stigao Putin u svojoj istorijskoj lekciji do Karla 11. i kako su odučili Švedsku od toga da bude velika sila, ali ovo je zanimljivo i važno o čemu se govorilo, gde su zaista krenule određene zemlje da se odazivaju, pre svega Poljska, gde su i Sikorski i Duda. Sikorski je, na primjer, još intrigantniju izjavu dao, a to je da su NATO vojnici već u Ukrajini, što je također i na ratištu, što je ozbiljno poigravanje. I onda se odazvao i litvanski predsjednik da za njih to nije nemoguće, što je malo i logično kada se radi o mnogo težem i konkretnijem strahu, da tako kažemo, od Rusije, zemalja koje se sa Rusijom graniče, pošto je veliko krenuo u geografiju sa te strane, ali više su, čini mi se, zabrinute ove istočne zemlje i koje su imale određenu veću interakciju, da kažem, sa Rusijom, ali s druge strane videli smo da je čak i u vremenu izjave Macron je, naravno, trebao i da bude značajna evropska i svetska zemlja, pogotovo u ovoj krizi liderstva. Svetom, Francuska je nuklearna sila i trebalo bi da ima dominantan značaj. Međutim, vidjeli smo da i te nedelje maltene veće interesovanje je bilo i veći značaj pridat kolebanju Nemačke i sukobu, na određen način i pistoriju ministra sa Macronom, gde su oni bili prinuđeni posle one neoprezne, bezbednosne greške i propusta gde je razgovor izašao u javnost da kažu kako ni u kom slučaju neće slati rakete, jer Taurus, jer to znači da bi morali da budu i operatori uz njih, a oni to neće da pošalju i tako dalje i tako dalje. Onda, na primjer, Putinova izjava pred sve ove izbore da kaže da u zemljama kojim nisu prijatelji, on ima također mnogo prijatelja. Znači, igranje na te neke karte, jedna zanimljiva geopolitička igra gde, i setimo se ranije, da tako kažem, prijateljstva Trumpa sa Putinom i sa Sijem, gde je on uvek bio na određen način frustriran, jer kao neki svetski lider, lider demokratskog sveta, u suštini svojim odlukama ne može samostalno da toliko moćne poteze vuče kao što mogu ovi lideri u zemljama gde je drugačiji politički sistem. Pa dobro jeste. U tom smislu i Putinove izjave, koliko god one bile i sa drugačijom dinamikom i sa drugačijom porukom, treba pažljivo sagledavati, ali ne znam, mislim da je Macron i iz unutrašnje političkih, iz evropskih razloga to izjavio i da to nije pomukao, da vam iskreno kažem, to je šteta. Više imponuje izjava i hrabrija je mnogo izjava pape, pa i ono što je ona pokrenula, jer mi čekamo da vidimo na koji način tu može da se kreće ka miru u jednoj uništenoj zemlji. Juče sam baš pogledao ovaj film, Silne nagrade, dobio Mariupolj. Vi vidite s jedne strane potpuno jednostran film o stradanju Mariupolja i tako dalje, s druge strane se Rusi hvale da ga obnavljaju, ali sve je ovako, razgovarati je jedno, da ne govorim šta bi bilo da ste tamo direktno na terenu, da samo jedan dan vidimo. I ljudi koji su vidjeli, ali vi kada vidite to, znate ovaj film, ne znam koliko dana u Mariupolju, ova ekipa koja to prati, znači, bez obzira kada zanemarite propagandu, da sve su loše Rusi, sve su dobro i sve su žrtve Ukrajinci, ali kad vidite one žene koje kukaju, onu decu, ne znam, mrtvu, to je toliko strašno da vi samo i jedino razmišljate o tome da li je moguće da svet ne može naći način da se ovo okonča i prosto sve ove geopolitičke priče odu malo u drugi plan. Da, i samo hoću za kraj kratko da mi kažete kako vidite domaću političku aktuelnu situaciju. Dakle, opet vas pitam više iz pravnog aspekta. Kada gledamo juče ono što se dešava u Skupštini, ono što smo očekivali da će da se desi, dakle, to su stvari koje bi trebalo da su onako protokolarne, da se određuju tu ljudi koji će da budu na određenim funkcijama. Mislite da ide glatko? Pa trebalo bi da ide glatko, tako je. A vidite da ne ide. Ne ide, pa dobro, ne ide. Dakle, juče se deo opozicije nije pojavio u Skupštini na konsultacijama i šta je to što mi možemo da očekujemo od domaće političke scene? Imamo za 2. jun zakazane beogradske izbore, imamo zahteve opozicije, imamo vlast koja tvrdi da je tu da bi napravila izbornu atmosferu što boljom mogućom, da su spremni da razgovaraju sa opozicijom. Dakle, gde smo danas u odnosu na 17. decembar? Moj institut ima u nazivu vladavinu prava. Bitan element vladavine prava je da se završe izbori i ceo izborni proces oko kojeg je bilo dosta polemike na jedan pravi način. Ovo što ste pitali, juče su počele konsultacije u Skupštini vezano za radna tela, odnosno za odbore određene skupštinske. Opozicija nije učestvovala u radu istih iz svojih nekih razloga. Moja ideja i ideja instituta, čiji sam predsjednik, je da se radi na dijalogu u srpskom društvu. Dakle, srpsko društvo je do te mere podeljeno da danas imate situaciju ko nije bitno šta ko izjavi, bitno je gde je to izjavio. I odmah se daje neki predznak, ako si izjavio na tom i tom mestu, da ne navodim na kakvom, imaš predznak državni, ako si izjavio na drugom mestu, imaš predznak opozicioni, odnosno protiv se te priče. Moj stav i moje mišljenje je da je način na koji se ide u nove izbore put ka tome da se napravi neki dijalog. Želim da verujem i hoću da verujem i u krajnjoj liniji moj institut pruža dobre usluge, spreman je da pruži dobre usluge vezano za taj dijalog. Dijalog, pazite, naša demokratija je mlada. Još uvek bremenita velikim problemima. I ono što je lekovito za nju, što bi bilo lekovito za nju je da se jednom za svagda uspostavi dijalog. Pazite, moraju svi da pričaju sa svima. Znači, opozicija mora... Znam, očigledno ne moraju. Ja vam kažem kako bi bilo dobro za srpsko društvo i za srpsku demokratiju. Očigledno ne moraju, ali ja vam kažem, to je proces u koji će sigurno u jednom trenutku morati da suđe. Prosto je nepodnošljiva situacija da imate podeljeno tako jako, bukvalno nožem, i javno mnjenje i političku situaciju. Ovo što kažete kakva je trenutna politička situacija, pa nije dobra. Ja vam zato i kažem, znači potrebno je prevazilaženje tih stvari da bi naša demokratija ojačala i da bi bila nešto što je nalik na zapadne demokratije. Dobro, i... To je moj neki ideal. Pazite, moguće da ljudi gledaju nešto drugo pa ih zanimaju neki drugi ideali demokratije, ali ono što je moja neka agenda je što ja razmišljam, to je ovo što sam vam rekao. Dakle, da se ide ka tom smeru, da se apsolutno uvaže stavovi jedne i druge strane, da ne budu tako iskopani rovovi. Znači, i meni se ne sviđa, pazite, tema, sada je glavna tema da li je ustupak ili nije ustupak. Neću govorim uopšte ad personom ili bilo šta u smislu ko je šta rekao i tako dalje. Nema, dajte da bude što više ustupaka. Šta je, pa ovo što ste rekli, što ste otvorili emisiju, Kosovo je napravilo ustupak. Pa dobro, neka ga krstimo kako god hoćemo. Ne, nisam to ja rekla, nego su to oni rekli da su napravili. Pa dobro, kako smo krenuli, kako smo otvorili. Dakle, nema veze, važno je da smo napravili neki iskorak. Jeste, ali... Me razumete, znači nije bitno kako stvari zovemo, nego je bitno šta smo uradili. Kako vi želite da to izgleda, ali da li je to danas, i time ćemo da zaključimo, moguće jedino, recimo, ako ponovo vidimo kao pre godinu i nešto dana posle onih prethodnih izbora, kada su... Aleksandar Vučić i Dragan Đilas seli i dogovorili se tada, kako je nama rečeno, medijima o novim izborima. Sećate se, i tad smo imali priču vezano za beogradske izbore, 55:55, ko će gde, koji odbornik. Dakle, situaciju sličnu kao danas, odnosno kao što smo imali pre par dana, pre nego što je bilo odlučeno da se ide na nove izbore. Jel, kad vi kažete ad personam, dakle, da li... Ta dva čoveka mogu da smire tenzije u ovom društvu, tako što će sesti zajedno. Ili to ne treba uopšte da očekujemo, jer to može da se desi, ili uopšte nije tema da sednu Vučić i Đilas zajedno. Šta je tema više? To bi moglo da bude jedna od tema. Za mene je tema da što veći broj političkih aktera na našoj sceni bude uključen u političko odlučivanje ili u najmanju ruku u politički dijalog. Također, kao Veljko, ne mogu da se pomirim s tim da u Srbiji postoje najmanje dva neka nepomirljiva tabora koja ne mogu da razgovaraju i gde je ono što je dobro za jednog, loše za drugog, gde onda i ti određeni načini međunarodni položaj Srbije se potkopava nekakvim pritužbama s jedne strane, gde se stvara određena konfuzija i gde onda naravno kao i svaki rat, pa i ovaj propagandni politički, strada istina i više imate samo tu crno-belo, tu manihejsku podelu na loše i na dobre. Mislim da je zaista u interesu društva da se te podele prevazilaze. Ali sad, da li smo kao društvo podeljeni negde, što ne bi bilo dobro, da su dve nepomirljive strane koje su otprilike istog... Pa nismo podeljeni pola-pola, mi smo podeljeni u različitom procentu, ali postoji deo javnosti koji je, koji misli crno, deo javnosti koji misli belo. Dakle, nema sive. Ne prihvatam, zašto siva ima nekih lepših vedrih boja. Ljubičast. Ne, crvena, plava ima vedrih boja koje su optimističkije nego što su siva. Ili naravno crna i bela. Hoću da kažem da ja, na primjer, i lično kao neopredeljen pripadam onom delu javnosti. Evo vidite, sada su i u Americi i na mnogim mestima su upravo neopredeljeni birači, oni koji su najznačajniji. Znači, hoću da me neko programima i spoljnom politikom u onoj meri u kojoj opozicija može kritikom ili nuđenjem boljih rešenja da me animiraju dobrovolji, da ih možda podržim ili da pažljivije pogledam šta oni rade. A kada sam rekao, nisam slučajno rekao jer je bila priča Vučić ili Đilas. Hoću da kažem da tu postoji čitav niz politika koje su između te dve politike i koje vremenom možda treba da dobiju... Kao recimo koje? Pa ne znam, sad ne moram ja da izgovaram ta imena, ali oni se možda polarizuju određeno SPS, DSS i tako dalje. Znači čitav niz spektra od desnice i levice pa ka centru. Ako uopšte o ideologijama vredi govoriti u Srbiji, jer, na primjer, SNS je jedna velika partija sa catch-all, da tako kažem, principom u kome ima čitav niz toliko različitih politika, a opozicija pokušava nešto slično da napravi od ovih ekologa preko levičara, pa do ne znam više koji ogranak poksa jeste ili nije sa njima i pokušavaju, znači, ono što se dogodilo 2000-te, da naprave određenu veću koaliciju, jedan širi front, da tako kažem, protiv SNS-a i Vučića, koji su u ovom trenutku nesrazmerno jači. Meni lično, kao nekome ko proučava sprečava lobiranje, bi odgovarao neki taj bipartizan sistem gde je moguće svojim nekim argumentovanjem postići veći uticaj nego kada je jedna strana toliko snažnija. Ali prosto, s druge strane, govoreći o geopolitici, važno je da Srbija ima autoritet i da se oko zaista važnih stvari vezanih za nacionalne i državne pitanja slažemo. Da postoji određeno slaganje takozvane crvene linije. Da, nadamo se da ćemo živjeti u takvom društvu. Da, hvala vam mnogo na gostovanju i na ovoj analizi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.